najtežoj trenutnoj situaciji što se tiče epidemiološke situacije. Kakva je situacija, hoće li biti tih najavljenih novih mjera? Gledajte, mi smo zauzeli strategiju da dnevno razgovaramo o novim mjerama i mogućnostima ovih mjera i važimo koje su njihove koristi, koje su štete. Kao što znate, mi smo donijeli jedan horizontalni okvir mjera kojeg se svi trebaju pridržavati i dali smo mogućnost županijskim stožerima i lokalnim stožerima da u skladu sa svojom situacijom te mjere postrože, dakle ne mogu ih ublažiti, ali postrožiti ih uvijek mogu. Dakle, svi oni koji imaju lošiju situaciju, dakle podsjećam da je prosjek incidencije u zadnjih 14 dana 752 za Hrvatsku, imamo neke županije koje imaju gotovo dvostruko veću incidenciju, imamo oni koji imaju i dvostruko manju. Dakle, ne bi bilo u redu da se horizontalnim mjerama oni koji imaju dobru incidenciju obuhvate, nego bi trebalo, županijski stožeri bi trebali preuzeti odgovornost i na svojem teritoriju donijeti strože mjere sukladno onome što vide da im je problem, a oni to najbolje mogu vidjeti jer dnevno prate situaciju i znaju što se na njihovom teritoriju događa. Dakle, to bi bio bit te strategije. Koliko je meni poznato, tu priliku je iskoristila Varaždinska županija koja je pred 10-ak dana predložila strože mjere. Nacionalni stožer uvijek, kad god je to opravdano, podrži županijske stožere, tako je bilo i u ovom slučaju Varaždinske županije. Ali župan Varaždinski tvrdi da su oni prije mjesec dana zatražili ograničavanje ugostiteljskih objekata, dakle radno vrijeme, na 8 sati. Vi kao nacionalni stožer je potvrdio, ali rekao ipak 10 sati. On vidi tu problem. Vidite li vi možda problem u nekakvim njihovim odlukama koje možda nisu reprezentativne bilo u tom trenutku, odnosno mjera na čemu su ih temeljili? Dakle, zbilja ne znam za tu situaciju, koliko ja znam, to je u Varaždinskoj županiji ima ograničenje drugčije nego što je na cijelom teritoriju druge države. Ja moram priznati da ne znam da su oni još strože to predložili, zbilja ta informacija mi nije poznata, ali dakle, mi ćemo, ako oni ponovo pošalju ili nas kontaktiraju vezano uz to, dakle mi ćemo pažljivo razmotriti tu situaciju i naravno da ćemo ih podržati ukoliko oni smatraju, a koliko je njihov zahtjev opravdan, ako smatraju da su ugostiteljski objekti taj problem koji bi trebalo ograničiti, da kako da ćemo ih podržati. A o epidemiološkoj situaciji danas, malo samo više što ste govorili o mogućnosti mjera, ali zanima se bile danas i najveći broj testiranja. Idemo li ka vrhuncu? Kako ste? Pa mi se nadamo da je ovo vrhunac. Kao što znate, uvijek je srijeda, četvrtak je najveći broj testiranja i ujedno i najveći broj svaki tjedan. Tako, mi smo se nadali da neće preći ovu brojku od 3000, ali evo dogodilo se to za nekoliko, jer je pređena ta brojka od 3000, da kako da je to zabrinjavajuće i da raspravljamo o tome što bi eventualno dodatno mogli i kako bi mogli. Ono što je u ovom trenutku najvažnije je da se zaštiti ovaj zdravstveni sektor od prepunjavanja i mi smatramo da još uvijek imamo dovoljne rezerve što se tiče zdravstvenog sektora i što se tiče ležećih mjesta i što se tiče respiratora. Ta situacija se prati sata u sat. Dakle, mi smo uveli jedan softver pomoću kojeg bolnice trajno, dnevno ukucavaju podatke o tome koliko su pacijenata primili, koliko još imaju slobodnih mjesta, koliko je ljudi na respiratorima i ta situacija se pažljivo prati. I Ministarstvo zdravstva naravno u skladu sa tom situacijom daje suportivne mjere onima kojima eventualno fali mjesta ili respiratora i u ovom trenutku možemo reći da još uvijek imamo dovoljno rezerve kompletno zdravstvenog sustava. Možemo li se kratko vratiti na cjepivo, samo jutro ste gostovali na radiju pa ste razgovarali o tome, s kim ste potpisali ugovor o distribuciji, gdje i na koji način će se to cjepivo zapravo čuvati kada stižete prve doze, imali kako se zna? Dakle, tu vam postoje velike razlike između načina čuvanja i načina distribucije ovog vektorskih cjepiva za koje smo mi prve sklopili ugovor i ovog cjepiva Pfizerova koji je drugčiji tip cjepiva koje se skladišti, kad se skladišti na -70 stupnjeva. Međutim, tu vam postoji i mogućnost da se to cjepivo distribuira u manjim količinama u kutijama sa suhim ledom, što može trajati 15 dana,
i nakon toga kad se to cjepivo izvadi i stavi u običan frižider na +4 do +10, može stajati još 5 dana. I dakle, mi smo izračunali da su naši kapaciteti takvi, da ukoliko nama proizvođač koji se obvezao na to, te kutije dostavi zavodima za javno zdravstvo, da oni imaju dovoljno vremena da distribuiraju to svakom cijepiteljskom mjestu i onda cijepiteljsko mjesto ima još 5 dana da obavi cijepljenje i na taj način će ta distribucija biti obavljena. Što se tiče ovog vektorskog cjepiva, tu nema nikakvih problema, dakle ono će se skladištiti kao i svako drugo cjepivo na +4 u veledrogeriji s kojima smo mi sklopili ugovor o tome i distribuirati na cijepiteljska mjesta gdje može normalno stajati u frižiderima koje svako cijepiteljsko mjesto ima. A ima li dovoljno kapaciteta, da ste spominjali to? Čuli smo da bi se trebalo u skladištima Konzum, Lidl, to se govori. Ma ne, vjerujte mi, za to zbilje nema potrebe da se s time špekulira. Mi imamo dovoljne kapacitete da skladištimo, distribuiramo i cijepimo. Možda Imunološki zavod da se vrati u funkciju? Imunološki zavod, nažalost, svoje kapacitete, inače do 2010. godine je Imunološki zavod bio skladište i distribucija cjepiva u Hrvatskoj. Međutim, njihovi kapaciteti su nažalost ugašeni u ovome trenutku i u ovome trenutku se ne mogu tako brzo vratiti nazad. Rekli ste jutros također da uvjeravate da će Hrvatska biti među prvim zemljama koja će cijepiti svoje građane. Naravno, cijepljenje nije obvezno, moramo to napomenuti da ne bi bilo... Pa, na temelju čega to zapravo? Pa na temelju toga što je Europska unija pokrenula tu zajedničku nabavu upravo iz tih razloga da osigura među prvima cjepivo. Naravno, kad se cjepivo počne proizvoditi, ne može se proizvesti 7 milijardi doza za svo stanovništvo svijeta, nego će oni koji su napravili rezervaciju, koji su napred platili, ti će dobiti prvi. Mi računamo da ćemo biti skupa sa drugim zemljama Europske unije među prvima koji će cijepiti. Možemo li vas pitati još vezano za ova dualna razmišljanja, zapravo je kontradiktorna vezano za trenutno aktualno stanje epidemije u Hrvatskoj. Dakle, imamo vas, imamo premijera, stožer koji zapravo tvrdite i to bazirate na činjenicama, odnosno postocima koji iznosite u javnost o padu ili stagnaciji dnevnog broja novozaraženih. Međutim, s druge strane, svakodnevno slušamo znanstvenike koji su čak dijelom iz vladinog savjeta koji kažu nemaju baš, nisu jednoumni, odnosno nemaju neko jednoumlje što je prirodno, znanstvenici su sve ok, međutim oni nekako čini se ipak naginju ka nekim strožim mjerama. Pitanje je u principu, mi smo sada 80% iskoristili sve mjere. Koje su to dodatne mjere i evo, zbog čega takva kontradikcija u komunikaciji? Matija, vaša pitanja su uvijek zanimljiva i rekao bih zahtjevna, međutim mi smo sad izašli izvan okvira ovoga foruma ugostitelja. Ovo je jedno puno širije i kompliciranije pitanje. Mislim da bi se trebali vratiti ugostiteljima i njihovim problemima. Ja ću vam vrlo jednostavno odgovoriti. Dakle, ja mislim da je činjenica, ono što sam ja iznio, dakle to nije optimizam i to nije optimistično, nego je činjenica da smo do danas mi imali stagnaciju porasta broja, jer smo imali porast tjedni od 4%, a prije toga smo imali 3 tjedna porast od 80 do 110%. Dakle, činjenica je da se radi o jednoj stagnaciji. Naravno da to nije situacija za optimizam, jer su naše brojke velike i mi i dalje punimo bolnički sustav, i dalje imamo veliki broj ljudi na respiratoru i nažalost veliki broj umrlih i najvažnije nam je da se skoncentriramo na to da smanjimo taj pritisak na bolnički sustav. Dakle, svako od znanstvenika ima pravo na svoj pogled. Ja sam također zabrinut, dakle, ja sam također član znanstvenog savjeta i bio sam prisutan na oba dvije te sjednice na kojima su članovi savjeta iznosili svoje ocjene situacije. Ja se slažem s time da je situacija zabrinjavajuća, s time da mi dnevno razmatramo koje bi to dodatne mjere bile, koje bi mogli primijeniti za čitavu teritorij Republike Hrvatske, a koje bi bile učinkovite. U vezi toga još ću samo jednu rečenicu reći. Dakle, ja nikad nisam rekao da je lockdown neučinkovit, što mi se pripisuje. Međutim, mislim da policijski sat potpuno neučinkovit, nego da upravo ima kontra efekt na psihičko i mentalno zdravlje nacije. A što se tiče lockdowna, on je u ovom trenutku nemoguć. Nemoguće ga je kompletno provesti kao što smo to proveli na proljeće, ali da kako da pojedine segmente tog lockdowna iz dana u dan ocjenjujemo i razmatramo. Da ih uvedemo i vidjet ćemo kako će ta situacija ići dalje. A molim vas da se sad vratimo. Hvala vam na opširnom odgovoru.
Hvala. Ako nema drugih pitanja za vas, evo možemo gospodina Šostara, s obzirom da je upravo grad Zagreb u sjeni, odnosno